Na Petrovoj gori u Hrvatskom Zagorju pokopan je general Ivan Korade. Na istome groblju gdje počivaju tri od njegovih pet žrtava okupilo se 200-tinjak ljudi. Posljednjem ispraćaju uz članove obitelji nazočili su i pripadnici generalskog zbora. Ovaj tužni i žalostni trenutak koji se dogodio ovih dana, to je sasvim sigurno posljedica bolesti koja je pogodila generala. Koradi su doduše u civilu, počasnu u stražu, u generale držali i pripadnici njegove 7. gardijske brigade te članovi HVIDRA. Svi su oni došli odati počast ratniku koji je, kako kažu, svojim djelima u Domovinskom ratu zadužio Hrvatsku. Ivan Korade, koga mi poznamo, ovo nikad ne bi napravio. Mi ćemo se pokloniti žrtvama ove koje su sve žrtve, a sigurno Ivana Korade iz onog vremena poznamo kao odanog ratnika, borca i čovjeka koji je oslobodio domovinu i barjak stavio na hrvatski ponosni grad Knin. Međutim, koliko god to generali i njegovi suborci željeli, Ivan Korade u kolektivno pamćenje neće ući kao heroj Domovinskog rata, već kao višestruki ubojica i ono najgore, ubojica policajca i 15-godišnjeg djeteta. Danas stojimo tu nad tvojim otvorenim grobom. Njemi od tuge shvanit pitanjem. Zašto, Ivane? Zašto hrvatski generale? Istovremeno dok je na groblju trajala sahrana na mjestu konačnog obračuna u vikendici u kojoj Korade dočekao svoju sudbinu, jedva su vidljivi tragovi krvoprolića. A upravo su ti tragovi predmetom interesa Koradine obitelji koja ne prihvaća službeno izvješće policije da je general počinio samoubojstvo. Niti ja, niti njegova obitelj u ovom trenutku nikog ne optužujemo, nego tražimo zapravo da se utvrdi istina i zato nam je potrebno svi materijalni dokazi koji podležu sudskom spisu da ih temeljito proučimo. Možete konkretnije koje materijalne dokaze koje vas točno bio zanim? Tu je prije svega obdukcioni nalaz kako policajca, tako i pokojnog generala. Nadalje zapisnik o uviđaju, nadalje sva ona dokumentacija koja sudskom spisu približi. Ja to u ovom trenutku ne znam jer još nisam izvršio uvid u spis, ali spis će mi biti dat na raspolaganje u narednih 4-5 dana. No, prihvaćate konstataciju da Korade počinio samoubojstvo, da nije pokrenuo? Ne, ja ne prihvaćam ništa dok ne utvrdim pravo stanje stvari. Hoće li inzistiranje obitelji da se točno utvrde okolnosti oko Koradine smrti, to jest je li ubijen ili se ubio ikada poprimiti pravnu formu, za sada nije sigurno. Sigurno je, međutim, da će Zagorje nakon Koradine smrti ponovno biti pitomi kraj.